što ste nas pratili danas. Pratite nas i dalje u ovom novom terminu od utorka do petka od 13 sati i 10 minuta na prvom programu. Mi ćemo se nastaviti truditi da vam uz nas svaki dan bude dobar dan, a da bi vam današnji dan bio dobar dan, oprostit ćemo se uz Majinu pjesmu koja je posvetila svojoj Juliji. Kada zaspem korak dublje od sna, ja ću naći svoj mir kao cvijet u polju među bijelim brezama. A kako ćeš mi ti, Đuli, na tom svijetu punom vukova? Nova jutra kad te snenu probude, a s desne strane mene više ne bude. Ja ću naći svoj mir kao cvijet u polju među bijelim brezama. A kako ćeš mi ti, Đuli, na tom svijetu punom vukova? Ako me voliš, Đuli, ne postoji granica koja dijeli ovaj svijet od onoga. Ako me voliš, Đuli, nije zadnja stanica, samo je ljubav tajna naših svjetova. Taj dan kada odem ti ja, znalo je biti u jednom danu po 10-15 provoda, što starata, što male djece.